Kad me pitaju čime se bavim, Kažem im da pomažem ljudima donositi važne financijske odluke. Tehnologija nam daje više vremena za ono što je zaista važno. za slušanje, razumijevanje i izgradnju povjerenja s našim klijentima i pomoći im pronaći rješenje koje im najviše odgovara. Ovdje ne rasteš samo kao stručnjak. Rasteš s tim koji dijeli znanje, podržava tvoj razvoj i vjeruje u tvoj potencijal. Iza tebe stoje znanje i iskustvo PBZ-a, te snaga, inovacije i međunarodna stručnost Intesa San Paolo Group. Pred tobom je prilika za karijeru bankara nove generacije. Ako želiš da ljudi računaju na tvoj savjet, Računamo na tebe. Razvijaj svoju karijeru u okruženju koje spaja stručnost, digitalne inovacije i međunarodno iskustvo. Pridruži se timu bankara u PBZ-u.